Za mene ovo je bio poseban događaj iz više razloga. Prije svega ambijent, drugo publika, treće divni izvođači i prije svega moj grad. Potpuno božanstveno, nisam nikada vidjela prostor. Mi smo prošle godine bili u crkvi Svetostošije. Ovo je fenomenalan prostor. Šteta što nije malo veće, pošto sam čula da su karte sve rasprodate, tako da bi trebalo bude više publike. To je šteta, ali je takva divna akustika. Fantastično, zaista, znate, iskustvo, energija je takva koju vi ne možete ovo dobiti u inostranstvu, zato što ljudi dođu u dobrom orkestru, odrade posao i idu kući, ali ovdje je zaista tako divno druženje, velika ljubav. Uvijek iznova nastupam najboljim hrvatskim jednom najboljih hrvatskih festivala. U Zadru kom sam probao puno vremena i uvijek nekako se rado vraćam sa sjećanjima na sve razne koncerte koje sam ovdje imao prilike slušati i u njima sudjelovati. Nama je drago da smo pozvani evo na večeri u Svetom Donatu. Kao što vidite, ambijent je prekrasan, akustika je odlična. Nama uvijek odgovara sakralni prostor zbog mi smo jednostavno klasični instrumenti, klasični gudaški kvartet i odgovara nam crkva, odgovara nam akustičan prostor u kojem možemo oblikovati zvuk onako kako mi hoćemo. Ja sam sa kvartetom zadnje dvije godine radim, dakle oni postoje već skoro 10 godina i ove dvije godine što smo napravili, ovo nam je praktički vrhunac naše cijele evaluacije koncerata, tako da je za nas to jako veliki uspjeh i nadamo se da će do godine ponovo biti ovako kao neki festival. Krešo i ja smo bili na glazbenim večerima Svetog Donata. Nas dvojica smo takvi, uvijek nas čini ne možemo svirati nešto prelagano i onda sviramo u biti cijelo vrijeme samo teške stvari. Velika je čast biti ovdje i sudjelovati u ovom zaista značajnom muzičkom festivalu. Crkva Svetog Donata je, kako sam čuo, zaista izuzetan akustički prostor.